Čeras je molitva. I kad sam gledao arhivu svoju, svih tema, ja sam studijski kapelan od dvije, akademske godine 2007-2008. Dvije dvije Ulazim u sedmu godinu. Ovo je prvi puta da imam temu molitve. Prije, kad smo bili gore u Dvici, i bilo je 50 ljudi na vjeronauku Redovito, i to je bilo ono krcato u Dvici gore, u zgradi uprave, ja bi uvijek imao anketu na kraju. I... Uvijek tražim koje teme vas zanimaju. Svi, gotovo pola bi rekli molitva. Ali meni je bilo glupo pričati o molitvi. Um, jer ono, kako se, kako se kaže ona reklama Nike, za tenise Nike, ono, just do it. Što imam pričati o molitvi? <laughs> Moli čovječe, se. Međutim, treba i pričati o molitvi. I, i morao sam sebe pobijediti da imam ovu temu, jer jer ja sam klasičar. Ja sam klasičar. Ja sam odgojen od mojih roditelja i imam odgoj koji imam. Ja, ja sam hercegovac. I molitva je bilo vrlo jednostavna. Klekni, moli. Sedano će naša, sedam zdrav Marija, sedam slavo i točka. I moli. Moli prije jela, moli poslije jela, moli prije učenje, moli poslije učenje, petkom posti i to je to. I ono, okej, okay, može. I još povezan s time su neka običanja. Biće ti dobro, ićiš u nebo, to je okej, okay, može. Ja, ja, sam 20 godina tako živio. 20, i meni, ja još uvijek molim tri zdravo Marije prije spavanja. Kleknem pokraj svog kreveta i tri zdravo Marije. Jevo, to sam ne kao mali. Ja to još uvijek radim. Ja sam klasičar. Ja molim časoslov, um, i krunicu. Um, međutim, vidim da je to problem. Želim nešto pročitati iz Svetog pisma. Jedan tekst. Govori Isus. Ivan 15. Ostanite u meni i ja u vama. Kao što loza ne može donijeti roda sama od sebe, ako ne ostane na trsu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam trs, vi loze. Tko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda u istinu bez mene ne možete učiniti nekoliko stvari ne ne možete učiniti ništa govorući ću ponoviti u istinu bez mene ne možete učiniti ništa ja bih vas sad iskreno pitao ali iskreno u sebi odgovorite jel vi to stvarno vjerujete kaže ovdje ne možete učiniti ništa ja znate šta ja, ja ja razmišljam o tome danas cijeli dan ja a znate zašto je, e, je ovo meni šokantno jer ja koji sam svećenik zna se dogoditi da prođe dan pogotovo ako prespavamo ujutru ako sam u žurbi, Bože mi je oprosti, da se ja ne pomolim. Meni se to zna dogoditi. Prije jela, ja by default se prekrižim prije jela, a to zna biti onaj nogometni znak križa, ono. Ono, nekad, ono, kad gledaš kako neki naši športaši se križaju, on moraš vaković. ono. Šta, ono, šta je napravio? Ono, malo dotaknu travu, znaš. To, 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 ono, by default ja se prekrižim prije jela i posle jela. By default, ono, naš um, ali ovo je ozbiljna stvar. Prije ovo Isus kaže, ostanite u meni, ja u vama. Ja sam trsvi loze. To je organska slika. Tko ostaje u meni, ja u njemu, taj donosi roda. U istinu, bez mene ne možete ništa učiniti. Želim da razmatrate ove riječi, jer ti stvarno to vjeruješ. Znate zašto? Ako se dogodi, jedan dan da prođe, da se ne pomoliš ujutru, da se ne polomeš na večer, znate šta ste faktički rekli? Gospodine, učinio sam, danas te nisam trebao. Ujutro ako se ne pomoliš, to znači, gospodine, danas ne računam na tebe. Ako na večer se ne pomoliš, gospodine, danas te nisam trebao. I nemam zašto se zahvaliti. Okej. Okay. Želim vaš duboko ući u ovu temu, jer znam jako puno ljudi, znam svećenike, evangelizatore, koji su govorili jako dobre stvari o Isusu, koji su bili jako dobri evangelizatori i pali su. Sveti Alfons Liguri je rekao, ako evangeliziraš, i ako govoriš o isusu ljudima a da ti nisi s isusom razgovarao đavao će uzeti tvoju evangelizaciju i koristit će tvoju evangelizaciju da te uništi ja znam svećenike koji su pali znate zašto jer nisu prebivali u gospodinu jer nisu ostali u gospodinu i možeš donekle ali padneš ja ću biti brutalno iskren, ja znam po sebi. Ja kad ne molim, odnosno ja kad ne molim dovoljno, meni bude frka, blagorečeno, blagorečeno. Ja točno vidim u mom životu kako Satona i Džavao može uzeti moju evangelizaciju i moja dobra djela i moj rad i okrene kao oružje protiv mene. Okay. Mi salazijanci u našim konstitucijama, mi radimo s mladima. Kad sam bio novak, mi smo morali proučavati konstitucije. Cijelu godinu, šezdeset dana. I druga, drugi članak konstitucije kaže, svrha družbe Svetog Franje Salaškog, to je ljepši način da kažemo salazijance, jel? družba Svetog Franje Salaškog, jest, ja računam, evo, da radimo s mladima, da sprašavamo mladamo, da postanemo sveti. Ja gledam what, molim? Šta će drugo svećnik salazijanac biti nego svet? <laughs> ne mora značiti. Zato ulazimo u razdoblje sad u povijest, već smo ušli u to, vidimo područne događanja, gdje ti ćeš biti gurnu za zid, jesi za Krista, nisi za Krista. Nosi, nosiš raspelo, ne moraš se izjasniti, evo sad imamo referendum. I ja imam dojam da mi dovoljno ne molimo. Znate, Izraelci kad su išli u boj, oni su morali nositi kovčeg savez sa sobom. I kad ne bi nosili kovčeg savez, oni bi izgubili. I kad bi nosili, pobjedili bi. A znate šta je bilo u kovčeg savez? Dvije stvari su bili unutra. Unutra u kovčeg savez je bio komad mane koji su oni donili iz pustinje i kamene ploče sa deset Božih zapovjed. Riječ i mana. To je praslika Isusa. Isus u jednu osobu, on je mana, kruk s neba i riječ tijelom postala. A ma, malo ljudi znaju da na vrhu, na vrhu Kovčeg saveza bila jedna prazna stolica. To se zove stolica milosrđa. I kad su oni napadali Jerihon, ovi kananci se smijali, budale, nose kutiju sa sobom. I na vrhu je prazna stolica na Kovčeg savez. I ta Kovčeg savez, stolica na vrhu, to prazna stolica, na Kovčeg savezu predstavlja žarka nada i isčekivanje da će Mesija jednom doći i na svoje mjesto. Okay, mi vjerujem da je Isus došao. I zato mi ne nosimo Kovčeg savez, nego škrinju zavjetno, ja bih rekao, gospu. I zato ljudi kad vas vide, i ljudi kad mene vide na erunu poza ručka, kad ja nastojim, molim moj kruncu, ovo, papak, jadan. U duhovnom svijetu krunica razara, razara zlo. Dom Bosko je imao san kad, kad vidio kad krunica davi zvjeri i, i, i zmajove, oko vrata i, i otkne im vrat. Jedan svetac je rekao, jedan, samo jedno zdravo, jedno zrnce je metak. Desetica, ručna bomba. Ručna bomba. A cijela krunca, ja bih rekao, nuklearna bomba. Ok. Ovako. Dakle, ja kad sam bio mali, nisam skužio, moja mama bi nas tjerala u crkvi ranije, doći na vrijeme, misa je bilo u deset, na vrijeme znači doći u devet i po. Jer tad je krunica. Ja sjećam, ono, klečimo i molimo I, i molim, i ja sam znao koliko to dugo traje. pet deseteca, te deset zdravom Mariju svaku deseticu i ponavljamo, Bože, kako je to sad. I klećiš i onda kreneš, trebaš kao razmišljati, ona neka baka govori neka otajstvo tamo, ona kao prvo, a, nema tu neka meditivno čitanje prvo otajstvo, tajstvo Isus Krista uzima na sebe križ, ono, ne, prvo tajstvo Isus, Isus moli u Getsemanskom vrtu, ono, kuša. Ja gledam, šta je ovo, čuć? Onda počneš gledati, pa misliti lete. Onda, onda, ja se sjećam, gledam klupu i znate kako drvo, one, one konture, počneš vidjeti stvari u drvatu, ono, o, jer, jer, gledaš pola sata u to drvo, kao, a, ovo izgleda kao ptica. Znate, kad, za, kad zabuljiš nešto, ono, gleda a, o, ne, Znaš, i onda, ali ono što mi je bilo zanimljivo, nakon mi se, sad moja župa Norval je, je veliko imanje i cijeli dan bi mi bili tamo, tamo je Orgonova park, tamo su igralište i, i, i kupalište i tako. Ja bi nekad zavirio crku i vidim ljudi tamo kleće i mole, šta oni rade? Ja jedva izrušim ono. Ja sam mislio da je molitva samo neke riječi koje moram reći. Ok, znam Očenaš, dam Zdravu Mariju, dam Slavocu, vjerovanje mogu ako drugi mole, ne sam, samo ako drugi mole uz mene. Uh, znam uh, znam Anđelu čuvaru i to znam ako drugi mole sa mnom. I ono između moje Isuse i to znam ako drugi mole. Ali Zdravu Mariju, naš i Slavocu sam znao na pamet. Ja sam mislio da, da su to formule. Ja njih gledam, nisam znao da ima toliko molitva. Šta oni mole? treba slušat. Jer ja nisam znao šta je molitva. Iako ta molitva je bila vrijedna. Vidite, treba slušat. Kako molit? Ovako. Što je molitva? Hm. Razgovor. Razgovor. Dakle, molitva je razgovor. I kao što imate prijatelje, kao muž i žena su zajedno, momak i djevojka, ako ne razgovara s osobom, taj odnos će nestati. I većina parova, bračni parovi koji se udalje i koji završe u rastavu, znate zašto? Jer ne provode vrijeme zajedno. Točka. Ne provode vrijeme zajedno. I molitva je način kako mi zapravo Razgovaramo s Bogom. I sada, mi smo se navikli da držimo monolog, bar ja jesam. Jeste ikad imali doživljaje da ste s nekim i oni ne razgovaraju s tobom, nego razgovaraju tebi? Jeste to ikad doživlji? Ono, dođe ti neko i ne razgovara s tobom, nego s tebi razgovara. Ali Bogu fala Bog je strpljiv, ok Mi razgovaramo nekad samo njemu, njemu. I to je Isus rekao, nemojte blebeći tko pogani. Pa to franjo govori, papa Franjo to govori. Ok, ovako. Koji su preduvjete pred za molitvu, preduvjete za molitvu prvo. Poniznost. A znate zašto? Jer ti mora znat. Kad ti dolaziš pred Bogom, ti ne možeš mu ništa dati, ti samoš možeš primat. Zato muškarci imaju problem s molitvom. Zato žene mole više od nas muškarce. Znate zašto? Jer mi tečki smo oholi. Mi mislimo da samo možemo davati i dat i dat i dat. Zato će muškarac reći, o to žena. Jer ima nešto u, u muškoj psihi, a i u muškom tijelu. Mi dajemo. A je, to je Ivan Pavo drugi rekao. Pa, mu, ženska anatomija, to je utkano u tijelo. Žena prima. Zato žena zna puno bolje primat nego mi. Međutim, kad si ti pred Bogom, ti moraš znat. Ti moraš doći kao I to treba poniznost. Ti moraš shvatit da ti Bogu, zapravo Bog, Bog može bez tebe, Bog tebe ne treba, ali te ljubi. I zato prvi stav, prvi preduvjet je poniznost, moramo biti jer pred Bogom smo prosjaci i ako želiš prosic moraš biti ponizan. Ja sam jednom u životu prosio, jednom, ok, i ono, jednom, I, i, i prosio sam dolje na Kmanu u Splitu, 97. godine, kroz dva tjedna za naš pastoralni centar gdje nismo imali ništa novaca i naš Vrli župnik Donivo Nedić je zamolio nas trojcu da doslovce idemo od vrata do vrata. Ja sam išao. Bože dragi, šta sam sve doživio? Ja sam prosio, ja sam to slo... kucao. Evo, ja sam evo, tu iz župe i mi gradimo i mi nemamo novaca, pa ako možete dati... Ono, ja ne znam da li bi imao snag. I to je tako ta, ta, ta ponižavajući. Ne, neki iz jada ti daju. Iz jada, kad te vide. O, ne, ne, os, os, os. Ja sam jednom u životu prosio. I moraš biti ponizan. Um, druga stvar, još, još, još nešto. Najgori prigovor koji sam ja ikada čuo. Kad neko kaže, ne molim. Na, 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 ovo nemojte nikad reći. Molim vas. Kad kažu, ok, ne da mi se, ali ovo još gore. Kad kažu meni, pa znaš, don mire, ja ne želim da moja molitva bude neiskrena, pa neću molit zato što nemam poticaja i nije iskreno, ne želim takav doći Bogu, pa neću molit. Užas, to je užas, to, to, to nije prigovor, to nije izgovor. To, to je stvarno nije izgovor. Znate zašto mi molimo? Jer Bog želi kakav god jesi da razgovaraš s tim, da budeš tu. I ako ti misliš da ti moraš imati potpuno dobar osjećaj, potpuno iskrene nakane potpuno sve raspoloženo. Ne. Onakav kakav jesi. Ne mojte pasti v to diabolično napast, da ti moraš biti nekaj, da bi ti se pojavil pred Bogom in kot eto Bog, zdaj sem sprejem za tebe. Ma ti nisi nikoli sprejem za Boga, nikoli. Okay, ta, izbacite ta prigovor, ta prigovor, uf, puf, evo ga. In tu moraš biti ponizan, pravzaprav. Torej, um, veste zašto mi molimo? Zato što Bog to hoće. Razgovor, prisutnost. Um, ovako. I također ponekad mi ne znamo što je za nas dobro. Dakle, ti misliš da tvoje molitva nije dobra pa, ne, pa nije ok. Ne, ti ne znaš šta je za tebe dobro. Ja kad sam bio mali, ja sam mama me tjera da jedem spinac, špinac i uhu, ja to nisam mogao podnijeti, a me tjerala jer ona zna bolje što je dobro za mene nego ja. I zato molite kako god se osjećate. Molite. Idemo dalje. Drugi preduvjet, ljubav. A znate, mislim, ljubav. Zašto? Jer molitelj toliko ljubi Boga da ima povjerenje i poslušnost. To je ljubav, jel? Ja? Recimo, ako, ako, ako ti imaš djevojku, i ako ti osjetiš u jednom trenutku da ti s njom ne voliš razgovarati, vi imate veliki problem. Veliki problem. Međusobnom, ako, ako je problem u komunikaciji, vi imate problem. Jer, jer ti zapravo tako voliš tu osobu, da ti želiš, ma ti, ti jedva čekaš, jedva čekaš, jer voliš tu osobu. Želiš biti s tom osobom. Ma makar, makar, eto, ne znam, Makar to bilo samo, eto, gledaj ja, moji roditelje, znate šta, moji roditelji, Mate i Maro, tako zaljubljeni. Gle ovo, ja u kući ljetos, mama, mama je malo, ona voli kopati, tamo imam ogromnu vrt, skoro sam rekao bašću, um, <laughs> i i moj tata unutra čita novine i mama viče, Mate, ajde vani. I tata samo, Mate, ajde rvani! Ja, ja, ono, treći put, ja mama, šta je? Ma nek tu si, nek tu si. I ne, želi ona prizad, mate, daj, pridrži mi ovo. Ne treba pomoći, Znate što sam skužio? Ona želi da on tu sjedi. <laughs> da jednostavno tu sjedi, da je tu. Ne želim čak priznat, nego aj mi pridrži. I, Mare, možeš ti sama, mate, dođi. I, gledam. Ja rekao, tata, aj molim te. I moj tata izađe, neko fo, pomogne nešto. I sjedne tamo i čovječe, on čita novine vani. Ona tu, tri metra i onako, eto, gledaju se. Ljubav. Ljubav. Prenesti to na Boga. Gledajte, rasp raspoloženje molitelja je povjerenje i poslušnost. Zato što tiče ljubavi, Abraham i Marija su najbolji. Zašto? Iz ljubavi su se predali. Abraham, Jahvi, Marija, Bogu, Jahvi isto, naravno. I siguran kriterij ljubavi je žrtva. Ako si ti spreman se žrtva za svoju djevojku, odnosno za muškarca, to je ljubav i to je znak ljubav. Ako se on žrtvuje za tebe, a šta znači, šta ćeš ti žrtvat? Vrijeme. Vrijeme je zlato. To znači daješ svoje vrijeme. To je žrtva. Jer ti bi mogao raditi nešto drugo nego ti žrtvuješ. Zato ljubav je preduvjet za molitvu. Jer govoriš Bogu, Bože, ovo moje vrijeme je tvoje. Evo ga. Ljubav. Um, Vidite, Marija, šta je Marija žrtvala? Ne samo vrijeme. Ona je rekla, gospodine, uzmi moje tijelo. Uzmi mi tijelo. I, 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 I Bog je ušao doslovce u nju. I ona je rodila Boga. Abraham Abraham je tako ljubio Jahu, da je on rekao, evo, ja sam spreman žrtva svoju prošlost, napustio svoju bašnu i zemlju, kanan, i čak je rekao, gospodine, ako treba, žrtvovat ću svoju budućnost, i čoveče on je htio čak zaklad Izaka, koji je garancija budućnosti. I onaj je rekao, ovaj mene voli. Abraham, stane, ne ga, mogu, ga mogu zaklati. Šalim se. <laughs> Samo za htio da me voliš. Abraham je rekao, toliko te volim, dajem ti sve. Žrtvujem ti sve. Žrtva. Koje je kriterij ljubav. I treće. Treći predvudjet molitve je molitva in, vjera i nada. Vjera i nada. Vidite, moj brat mladen, kad dođem doma, sad je nikom najmanji, jel? Mi sjedimo i Niko, on kaže, tata, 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 on kaže, daj Niko sa mnom, i on krenu opet, tata, tata, on, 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 i, i neće odustati, neće odustat Ja rekao, mladine, daj čovječe, daj mu što god traži, ja ću mu dati, joj traži novce mali, šta traži, daj mu čovječe, samo te te uka. A znate, gledajte, znate zašto Niko traži od mog brata mlada njegovog tatu, znate zašto? Jer Niko vjeruje... A njegov tata će dat i da može dat. I niko se nada da će mu dat. Da niko ne vjeruje da će mu tata dat, nikoga ne bi pitao. I da niko nema nadu da tata može ispuniti, niko ne bi pitao, on bi, on bi išao nekome drugo, Didi. Ne znam kome. Vjera i nada. Ja ću priznati iskreno. Ja sam se nekad bojao moliti, jer sam se bojao da neću dobiti, pa bolje ne moliti, onda kad molim i ne dobijem, morat ću priznat da mi Bog nije dao i bolje ne molit. <laughs> Ako se skuži što sam sad rekao. <laughs> A imamo primjer. Kad je Samuel rekao Davidu, iziskuj od gospodina znak i David se pravi ponizan. Ma ne, neću ja, neću ja, <laughs> neću ja pitati Jakvu, neću mu ja smetat. A vidite, on se bojao da će on dobiti ono što traži. I mu ja rekao, e, ne traži znak, a, ne traži, a znaš šta, ja ću ti ga dati. Rodit će djevica. Ja ću ga dati. Jer kad ti da, on si odgovoran prema tome. I zato opasno je molit. Jer možeš dobiti ono što tražiš. Opasno je molit. Vjera i nada, preduvjet. Ok pet načina odnosno razloga kad kažem načina mogu biti razlozi. Dakle, ja jedan razlog zašto ja molim se pretvara u način kako molim. Jedan razlog zašto molim. Zato što je Bog dobar, zato što je Bog velik, zato što je Bog slavan i zato prvi način molitve koje proizlazi iz te činjenice što je Bog velik, gospodine klanjam ti se i slavim te. To je prvi način, klanjanje i slavljenje. I znate šta je to? To ti ono. Jednostavno Bože, evo pa ma, ma čovječe volim te i slavim te. Probajte to. Znate kad ja to radim, znate kad, kad ja to radim, kad mi je užasno, kad mi je najteže, ja, ja čak preskočim prošlju, prošljaj je na petom mjestu, te već sam izdao šta je na petom, je kad Bože daj mi. Da... Da, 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 da šta radim? Kad mi je užasno, Bože slavim te u ovom trenutku. Jer tako mi je užasno. Ja znam da si ti tako dobar, da ti spremaš tako nešto dobro, ma ja unaprijed tebe slavim jer čovječe ti si dobar. Mm. <laughs> Probajte to. Ja to radim ujutru nekad. E, sad ću zorim se, obično ujutru, ono, ujutru, e, to je meni šamarčina kad se moram probuditi. I ja ti krenem s jaruna u pet i petnest. Ok, i ovako mi se tresu ruke u autu i ono, sve, sve smrznu to, moraš strugati i, i, tako. I ja ti uđem u autu i imaš EPP CD od Božje pobjede 50 kuna. Ok. I ja navijem glazbu i kad ja e, krenem pjevati i slaviti ono uz Jarunsku ulicu, prođem mladost, prođem roko, roko se zatvara kad ja dolazim i malo spustim prozore da oni čuju. I ako je bila hercegovačka noć, svi prelaze u kinoforum na misu. <laughs> Hoću reći, ja slavim Boga, slavim Boga kad mi se ne da. Zašto? Jer je dobar, klanja mu se. Drugi način je zahvaljivanje. Dakle nakon što si shvatio taj Bog velik, da ti je sve dao, sve dolazi od njega. Prirodno proizlazi iz tebe hvala. A nakon što situaciju situacija da je Bog velik, za prvu, prirodno izlazi, slavim te i klanjam ti se. Ova druga, ti znaš da sve dolazi od tebe. Tvoj život, tvoje oči, tvoj pogled, tvoj razum, tvoja memorija, mama, tata, brat, sestra, rođak, momak, djevojka, don Damir, sve. Možeš samo reći hvala i ako neko se nalazi u takvoj očajnoj situaciji da mu je teško ja ću vam dati sad nekoliko razloga za koje se svi možemo zahvaliti prvi razlog je sama egzistencija sama činjenica da smo mi tu sama činjenica da svijet postoji hvala ti gospodine sama činjenica da si ti začec da u tvom genetskom kodu, da si ti neponovljiv, da si ti remek dijelo, da si ti unikat, niti je bilo, niti ima, niti će ikad biti osoba kao što si ti. Hvala ti, gospodine. Za tvoje darove, za tvoje sposobnosti. Hvala ti, gospodine. Jako ovo je preabstraktno, zahvali se Bogu što si sada ovdje, što sjediš u ovoj dvorani, što možeš ovo čuti. Hvala, gospodine. Evo ga, zahvaljujem. Ok, nakon ova prva dva, evo treći, treći način, odnosno razlog, jest kad ti shvatiš da je Bog velik, kad ti shvatiš da sve dolazi od njega, ti gledaš sebe, dođeš pred ogledalom i kažeš, oh my god, ja sam gad. Da. Grešan sam. Pa prirodno, proizlazi iz tebe, oprosti. Oprosti, gospodine. Kajanje. Ja se nadam da vi to radite. Svaki dan, pogotovo na večer, nakon dana. Ja, ja ovi dana imam puno za pokajat se. Ja ovi dana. Puno, puno, puno. Zato što je tako teško ljubiti neprijatelja. Moramo se kajati. Moramo biti kao Isus. Kajanje svaki dan. Četvrto. Kad ti skužiš da je Bog velik, da ga slaviš, i, i sve dolazi od njega, zahvaljivanje i kajanje, i, i, i čak ti oprašta, onda ti skužiš da ne možeš sam i ti vidiš nekog koga voliš koji je u problemu, onda prirodno proizlazi iz tebe, Bože, pomozi. Zagovorna molitva. U zagovorna molitva. Padre Pio je rekao, kad bi mi vidjeli duhovni svijet i kad bi mi vidjeli šta se događa, umrli bi ili od divljenja, ili od, zastrašili bi se od straha. Evo, jedan od toga dva nas trefnu od srce, jednostavno ne bi mogli podnijeti kad vi kako ko rakete idu naše molitve, Uf, ti uopće ne znaš kamo odlaze. Zagovorna molitva. Ja, ja imam dva primjera, jedan primjer iz mog osoba, to sam pričao sto puta, moja, moje zvanje je izmoljeno, moje zvanje. Dakle, moja baka pokojna, mi je zvali Luburuša. bila je Luburić, došla je osamdeset 81. nas čuvat u Kanadi, 26. unučadi. Ok, došla iz Hercegovine. I ona je došla nas čuvat i to je bio strogi režim. Svako jutro klečanje i, i onda igra i onda mlijeko, onda šta ja znam već, to je bilo baš režim. I nas je bilo puno, posebno muški, neki muški gen, je u mojoj obitelj zavladao u zadnje vrijeme. I ona je meni to rekla dva mjeseca prije moje, moje ređenje, svećiničko, džakonsko ređenje. Tiho. Povukli me za rukav. Kaže ona meni, sine, ona me zvala sine, sine moj, evo, samo da znaš, baka je izmolila Evo, kad sam došla u Kanadi, kad sam vidjela silno unučad, ja sam rekla, gospodine, hoćeš jednoga uzeti za svećnike. I kaže ona meni, sine, tebe sam izabrao. Rekao sam, uzmi njega. Pa rekao, čovječe, bako, rekao, zašto si mene izabrala? <laughs> kaže, nisi bio najgori ni najbolji. <laughs> Negdje u sredini. Ali vidite, ona je došla nas čuvati i nevjerovatno. I ona je, pazi, ona je to izmodla i postila srijedom, ne, utorkom, utorkom, oprosti, utorkom svetom Manti, Dakle, zagovorna molitva. Molila, postila od 81. Da bi ja krenio u svećenike 93. Da bi postao svećenik dvije druge. 20 godina deset godina dok nisam krenuo. Onda nije morala pojačat, jer je znala kako je ona znala me reći, nemojte mi zamirati, žensko je vrag. <laughs> Kaže, čuvaj se žensko. Kaže ona, meni ne nemojte mi zamirati, ja to je staro, starinski, kako se oni, bako, žensko nije vrag, je. Yeah! <laughs> <Kaže. laughs> kako pa bako, ti si žensko, znam. <laughs> ovaj, malo šala na stranu, je. Ovaj, uglavnom, um, uglavnom, ona je molila i rekla mi je to i zanimljivo, 81. druge, tamanu to, 81. ja imao prvu pričest iz vedra neba. Na dan moje prve priče, 24.5.81. godine, svetkovina Blagdan Marije pomoći se, što nije slučajno, što to, to je glavna svetkovina za nas salazijance, ja ono osam godina iz čistog mira, nakon moje pričesti došao doma, ušao u moju sobu, zatvorio sobu, kleko i iz čistog mira, bez ikakvog povoda, ikakvog nagovaranja, ja zavapim Isusu u molitvi, Isuse, obećajem ti da ću biti svećenik. Ali u isto vrijeme, sada, ono, call me crazy, ono, teorija zavira. Da, na, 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 na. Ali ja vjerujem, ja vjerujem da moja baka, koja je rekla, gospodine uzmi i ja ću žrtovat se, ljubav, žrtovat ću se. I ona je vjerovala pa je bila ponizna i ljubila i postila podila tjelesnu žrtvu. Ja mislim da ta molitva je išla u Bogu i Bog me čapnu. Hup. To se zove ono, duhovna ekonomija. Ono, supply and demand. Makroekonomija u duhovnom smislu riječi zagovor. Molite jedne za druge. Ja sam, kad je moj brat Stanko diplomirao, nije mogao naći posao nekoliko mjeseci. Ja sam, znate kad neko diplomira i ne može naći posao, ono, toga nema u Hrvatskoj, ali ali hipotetski zamislimo, zamislimo, neko diplomira i nema posla. Ono, ono vidi neke me čudno glede. what molim šta je to? Ono, uglavnom, u Kanadi bila je ta neka kriza, stanku nije mogao naći posao i on zove i vidimo on glumi neku sebi ma dobro bić, ja vidimo teško, udara mu na ponos, ja meni teško, mi, a mi cimeri bili cijeli život u i sobu. Ja krenću čim post. Idem poslije za stanka. Neću mu reći, da ja ću postiti kruh i vodu i to će nakon tjedna dana u našao posao. Nakon tjedan dana on našao posao post, zagovorna molitva. Ok. Nakon što ti skužiš, da, Bog velik, klanjaš mu se i zahvaljuješ mu se i onaj kaješ se, onaj zagovor, on pomaže drugo, na, petom mjestu, gospodine, daj meni nešto isto, prošnja. To sam stavio na petom mjestu. Međutim, post neće biti prvo. Ljudi misle da je to najniža molitva, međutim nije. Prošnja je ogromna stvar. Znate šta znači prošnja? Molitva prošnje za pravo je velika stvar zato što, zato što ukazuje da ti priznaješ tko si ti prosjak. Znate ko ne moli prošnju? Ili vjeruje da Boga nema, ili vjeruje da mu neću dat, ili on ne treba šta mu Bog ima da to se zove gospodo oholost. Zato meni je užasno kad naiđem na neke naše bogataše i oni njima paše, a kad ne molit, ja ću ono senatra, I did it my way, oni oni znaju oni, koje je to oholost. Oholost. Onaj koji prosi, molitva prošnje, ti priznaješ da ti nemaš ti priznaš da Boga ima, ti priznaš da je On dobar, ti priznaš da On može i ti priznaš da On hoće. Velika stvar. Molitva prošlje. Zato molite se za što god želite. Pogotovo i za tjelesne stvari, za materijalne stvari. Na kraj krajeva u svakoj molitvi očenaš kažemo, kruh naš svakdanji. Molite se za blagostanje, da dobijete posao, da položite ispit, da se da profesor ima prosvjetljenu pamet, da skuži da si ti u stvari pametan kad ne znaš. Evo ga, šta god treba. Ok. Za svih ovih pet načina molitve uvijek tražite pomoć duha svetoga. Jer, me šta mene tješi? Što Pavao je priznao, ja ne znam molit. Pavao je rekao, Pavao, ej, Pavao koji je pisao 13 poslanica čovječe, koji je vidio uskrslog Isusa, on gleda, ja ne znam molit. Duh pomaže. Duh potpomaže. Rimljani 8.26 piše ovdje, tako i duh potpomaže našu nemoć, doista ne znamo što da molimo, kako valja, ali se sam duh za nas zauzima neizrecivim uzdasima. Ok, to znači, kratko, zato mi svaki, svaki utorak zazivamo duha svetoga, svaki utorak, ovdje, ako ste primijetili. Nekad zvučimo ko papagaje, znam, ali zazivamo duha svetoga da on potpomaže nas. Jer ti nisi svjestan kako on djeluje. Ja, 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 ja čak postajem svjestan. Ja gledam unatrag ja kažem, u, a, to nisam bio ja. Bio duh sveti. Zazivajte duha svetoga. Druga stvar ovdje mi je malo disgresiju napravio piše u Korinčanima, neću to sad temeljito obraditi, imao sam prije dvije godine cijeli sat o tome, molitva u jezicima. Možda ste bili na nekom sustretu, onda, ti u kojoj su ovi luđaci, majke, što ovi govore, blebeću nešto. Um, molitva u jezicima. Znate šta je to? To je kad ti stvarno ne znaš kako moliti i zašto moliti. I Bog te gleda i kaže, omaj, oh ovaj, ovaj je težak slučaj. Ovaj traži da ga ja spojim s ovom djevojkom, ali on, skuži da, on ne skuži da to nije to za njega. Ovaj uopće ne znaš zašto to treba moliti. Ovaj traži krive stvari. Ovaj ne znam čak mene slaviti i hvaliti. I on kaže, Damire, daj. Ja mogu ja posuditi tvoj jezik? Jezik. Damire, daj mi neki zvuk. I Damire, ja ću izvući kroz taj zvuk koji zvuči ljudima ko blebećenje ono što ti stvarno trebaš. Još ako ima neko dar tumačenja, uuu, znate šta tu čujete? Ne, ne, ne prevođenje, nego tumačenje. Osobe koji tumače u duhu, koji ima taj dar. Ja, nema, ja, ja ga nisam razvio još, ali mislim da ga mogu izvući sebe. To je kad ti moliš u jezicima i osoba pokraj tebe tumači i istinski vidiš jedan vapaj, jednu prošnju. Nevjero. Ja sam to vidio kod studenata, studenata koji nemaju ni, ni trunka teologije u sebi, koji su to teološke formulacije vapa je Bogu. I često se zna dogoditi da ako ne znam što se događa toj osobi u njegovom životu, ako ima dar jezika, i te kako se otkriva u tom daru uz pomoć tumačenje, jer Bog izvlači iz te osobe onu istinsku molitvu, jer mi smo nekad neiskreni u molitvi. Gospodne, molim te za mir u svijetu. <laughs> molim te gospodine Isuse Kriste da uspostavimo um, ljudsku jednu, jednu, ekonomiju koja je dostana ljudske osobe, da možemo razvijati jednu održivu ekonomski sustav u našoj Republici Hrvatskoj. Molim se gospodine za naše političke vože i za mir, mir, mir. Molim te za istinski mir međunarodnih, da preko međunarodnih institucija u jedinih narodu spostavimo mir u našem svijetu. Ok, Ok, ajde, ajde, ok, prosti, možda je to iskrena molitva, ali ono, nekad, ja kad sam na tim, ja slušam, rekao, molim, molim te gospodine da svi možemo poštivati ekologiju, idemo, tako da, dobro, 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 da, i Bog, Bog kaže, ok, ja ću ti to dati, ali ej, ti trebaš nešto dublje, nemoj glumit predamnom. Jeste nikad imali osobu pred sobom koji glumi? Ej, Bog, kako je, ej, baš ti to dobro stoji. O, položio si ismi, da baš mi je drago, ja sam pao malo prije, baš mi je drago. Ej, je super, evo. <laughs> to mi je bilo najteže na kbf kad sam bio, kad je došao i sadašnji dekan, svi paliko kruške, ona jedna položila čovjek. <laughs> Mi nju gledamo, onda moramo stati pred njimu. i mi padamo, svi padamo ovaj sadašnji dekan, on je bio strah i treba i su ono pao, pao, pao i dođe jedna. I položila je I mi predanom. O, o čestitam ti, o baš mi je drago što se položila i gledamo čovječe, baš mi je stuko, e eh, um, Gle, možeš, možeš predavnom glumit, možeš glumit pred svima, ali nema potrebe pred Bogom glumic i nekada i taj dar jezika pomaže, jer iskreno izlazi iz tebe ono što dubinski, dubinski hoćeš. I nekada su to vapaje, gospodine ljubi me, gospodine utješi me, gospodine volim te, gospodine voli me, takve stvari čuješ. Istinske vapaje, istinsko slavljenje. Zato je Pavel to pisao, Rimljani 8.26, za nas zauzima neizrecivim uzdasima. Prekrasno. Neizrecivim uzdasima. Ok, kada moliti? Hm. Ok, prije važnih trenutaka, u posebnim trenucima u ovom trenutku i u svim trenucima Drugim rečima, uvijek. Kad, je, kad su proglašavali Dom Boska svetim, nisu mogli naći nijednu mrlju, I onda neki jadan je trebao imati ulogu diabol, a, diabolos, onaj koji je po službi mora dokazati da nije možda bio svet. I ovaj nije mogao ništa naći, osim jednu stvar. Kad je on molio? Dom Bosko je bio budan u pet sati, pa je, pa je popravljao cipale dečkima, pa je čistio, pa je ovo, pa je ono, pa je pisao ovu knjigu. Pa kad je taj molio? I papa pio deseti je intervenirao. Uvijek je molio. Njegov život je bila molitva. Uvijek. Što znači uvijek molit? To znači, Recimo, ti si zaljubljen in ti si na poslu in ono radiš, recimo, recimo, da si IT, kompjuter, recimo, da si dr. kirurg, recimo, da si um, vozač tramve, voziš <laughs> in misliš o devojci. <laughs> Naš. Onak, a i sve obavljaš dobro, znaš. Sve ide ono, ono ne, ja nekad, ne, ja se nekad tako zamislim, ja ne znam kako sam došao doma. Ono, ja gledam, nađem se na par Uoh, kako sam ja došao, pogotovo nakon Zornjica. Ja dođem na jedan ja sam na parkiralištu na Eruunu i gledam. Kako sam ja došao doma, čovječe. Šta je ovo? Dakle, može se uvijek molit, treba to vježbat, To znači da si tako zakupljen tom osobom, da jednostavno dišeš s tom osobom jako je teško ovo postići, ali jako jednostavno. Jer ako ste jedno, to se ne može isforsirati. Ali kao jedna vježba, krenite malo soto voće ili u sebi, am um, strelovite molto. Ja, to, ja, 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 onaj prvi dio slava, ocu i sinu i duhu svetu, ja mislim da to izmolim sto puta dnevno. Sto puta dnevno. Slava ocu i sinu i duhu svetu. U sebi. Oni su se ljubiti, se voliti, se vodim. I ono, je Bogove, kako je, volim volim dobro? Ej, Bogove, ćemo kao isto volim te. Možeš te I tako je. Dakle, to, to je vježba. Ali ne radi se čak o srcu, nego radi se o srcu. I zaljubljeni to znaju. Zaljubljeni to znaju. Zaljubljeni znaju da oni mogu, oni fizički nisu jedni s drugima. Ne razgovaraju uvijek, ali, ali je ali je tu, tu i negdje. Evo, to postiš s Bogom. To postiš s Bogom. Um, ok, u svemu tome, je, ovo sve zvuči abstraktno, međutim, raspored, raspored je zakon. To znači, odvoji vrijeme. Tek kad odvojiš vrijeme konkretno po danu za Boga, tek onda možeš uvijek moliti. Odredi vrijeme, točno. To znači, ta, zato redovnički život je mene spaso. Ja sam inače, to ne bi skužili po meni, ja sam bohemski tip. Da, da ja nemam red, ovaj red, redovnički život, ja bi bio sad na trgu ispod, ispod, ispod uh, spomenika i gledao bi ljude i, jako, uh, i, i komentirao bi i rješavao bi svjetske probleme. Ja sam takav tip, bio sam sklon takvome bohemskom ponašanju u, u Kanadi. Ja sam samo, meni je bilo bitno doći ono društvo, malo glazbica i gledati okolo. Da, da, da. To se ne vidi sad po meni, ali je, to je tako bilo. Um, Raspored, to znači točno u to vrijeme. Kronica se moli tada. Čitat ću deset minuta, zato ja volim Opus Dei. Ja sam salzijanac, ali svima preporučujem Opus Dei, ali Jose Marija Skriva, kad je morao pisati svoje konstitucije, uzeo salezijanske oprosti. E. E. jer salazijanska duhovnost i opus je vrlo slična, to se apsolutno ne vidi kad vidite Ramos i mene, <laughs> ako znate Ramosa, ali je vrlo slično. To znači raspored, Deset minuta čitanje Biblije, deset minuta duhovno štivo, a posjet s presvetom, sveta misa, krunica, i onda to se preteče u život. Raspored, molim vas, napravite raspored molitve. Um, ovako, najbolji molitvenik koji ćete naći, prvi najbolji je u Bibliji, to su psalmi. Psalmi, to je molitvenik. U Bibliji imate jedan molitvenik. Ako vi ne znate riječi, uzmite psalme. Psalme ima radost, žalost, tuga, očaj, depresija, smrt, život, nada, vjera, ufaj, ma sve ima u psalma. Ako vi ne znate kako moliti, uzmite samo samo krenite čitati. Psalmi. Imate molitvenik unutar Biblije. I drugi najbolji molitvenik, ikada u povijest, EPP, možete sad besplatno skinuti aplikaciju Nova Eva, Okay, što moj kolega Don Ivan Šiblić i ja smo napravili, to je drugi najbolji ikad psalmi, pa naš molitvenik. Evo ga. Um, ovako. Neki Ovo mi je najgore. Kad neki, neki emancipirani katolici kaže, o, oh, dame, ja, ja, ono, kužuš, ja volim molit onak od srca. Ko, kužuš? ja dođem kao ja razgovaram s Bogom. Super, može. Međutim, nemojte biti ludi. Molite formalne, službene molitve katoličke crkve. Znate zašto? Jer su provjerene. To su provjerene molitve. To znači, neko prije tebe, koji je možda malo pametniji od tebe i mene, je to koristio i dobro je prošao, stigo u nebo. To ti, je, to ti je kao, recimo, formalne molitve. To ti je kao kad si bio mali, mama te morala držat dok hodaš. Okay? Ili kad malo slomiš nogu, imaš štake. Ok? Ako ti ne znaš šta molti, uzmi krunicu, ne možeš promašiti, uzmi molte svetog Toma Akvinskog, molte što je Dom Bosko napisao. Ignacije Lojovski, to je provjereno. Njemu je bilo dobro, uspio je i tebi će biti dobro. Zato časoslov, krunica, devetnica je super. Jer ovdje ima ko škapular. Škapul, nemojte se siti jel imaš škapularko? Škapular je super ili krunca, čak oko vrata. Znate zašto? Znate u Vjetnamu kad su vojnici išli, naši ratni i naši vojnici u domovinskom ratu, oni su morali imati taj dog tag, kako se to zove? Dog tag, ono, ako pogineš, otkine ti jedan dio i znate u koja brigada, šta ja znam? To je identitet. Škapular ti ukazuje tko si ti i krunca i sve te znakove. Na kraju krajeva Bože me prosti, i čak kad se nešto dogodi, a, katolik. Ali nek se vidi, nek se zna tko si i što si. Zato nosimo škapular i zato i vojnici to nose da se zna koja je, brigada, gdje pripadaju i tako dalje. Druga stvar, moliti na glas. To znači kad si sam moli na glas. Znate šta? Duhovni svijet funkcionira na zvuk riječi. Piše u Filipne um, i prignut će se svako koljene na ime Isusova. Zlodusi i anđeli reagiraju na to. Kad ti kažeš Isuse, Isuse, sine Boži, smiluj mi se. A čak na glas. Dobro je na glas, jer duhovni svijet je oko tebe i ti stvaraš nered u <laughs> onoj tamnoj strani kad ti na glas moliš. Ja sam vidio na svoje oči čovječe kad, kad ljudi koji su Božima prosti pod utjecajem zla, kad se moli naglas šta se događa? Oni, oni polude, oni polude. Ne mogu podnijeti to. Molit na glas. Ljudi možda misliti da si lud, ali u stvari ne, s ovim viralisom danas, onos, ja vidim pojaruna, svi hodaju i pričaju, čovječe. Pa i ja sam krenuo pričati, ja hodam i pričam, Isuse pomozi mi, molim te, ovaj. ljudi misle, onako, oni mogu, mogu i ja. Ok, meditacija, meditacija, to je molitva kada razgovaraš, ali nutarnim riječima potpomognuta mislima, maštom, emocijama, čežnjama. Ali kršćanska meditacija nije ispražnjenje pameti kao u budizmu. Kao ono, padeš u neku nirvanu. Ma Isus je mene stvorio kao osobu da budem svoj. Ne da, ne da izgubim sebe. Ne, ne da nisam svoj. Nego da razmatram o tajstva Kristova. I vrhunac je kontemplacija kontemplacija, ova je molitva bez riječi, ali ne bez sadržaja. Meditacija ima sadržaj i riječi. Kad ti čak u sebi govoriš. Ne mogu sad to vama pokazati jer evo ovako. Evo ga, to je, u sebi sam govorio neke molitve. Evo ga. I razmatrao sam neku sliku od Isusu. Međutim, kontemplacija je bez riječi, a ne bez sadržaj gdje je naša pažnja cijelo i cijelo biće usredočeno na Krista. Ovo je najteža molitva, zato što je najjednostavnija. To je pogled na Isusa. Sveti Ivan Marija Vijene je znao reći, ja gledam njega, on gleda mene. Tiha ljubav. A vi zaljubljeni to znate. Kad se gledate u oči. Nema, nema riječi, samo se gledate. Samo se, I znate, znate ko najbolje zna kontemplirati? Zaljubljenici i mala, mala djeca. Majka i dijete. Kad majka gleda dijete, i dijete gleda, i dijete čak nešto se događa. To je kontemplacija. Dijete najbolje zna kontemplirati. I oni koji su zaljubljeni. Oni koji su zaljubljeni mogu se gledati. I mogu biti Zajedno, a da ne razgovaraju riječima, jedno, jednostavno su tu. Najjednostavnije. Zašto? Jer si zaljubljen. Ni? Da pače, tebi je super. Samo si tu. E, to je, to se, to je mistična molitva. Tu, to, taj vrhunac, ok, ja ću biti iskren. Ja, ja to još nisam dostigao, Ja nisam. Nisam. Ja bih volio to dostići ali još nisam. To je kad si obuzet tome i, i savsi u tom. Mala Terezija, sveta Terezija Avilska, Ivan od Križa i tako dalje. Zanos. To je vrhunac. Rijetki, rijetki ovo stižu. Rijetki. Kad ti jednostavno si u božoj prisutnosti i nemaš pojam ni o vremenu, Jednostavno, kontempliraš. Kontempliraš. Um, kako se Sotona ovo boji. Ajme, zato, unutar zidina karmeličanskih samostana, bosonogih, znate ko, koje ratno stanje se tamo događa. Bože dragi. Tamo, tamo kad bi mi došli i kad bi imali duhovne naočale, zaprepastili bi se. Zato što tamo to je takvo sjedinjenje s Isusom da Sotona poludi. I zato kad oni mole za nekoga, karmeličanke kad krene molit, to je vrhunac. Jer oni su sa Isusom. Oni kontempliraju. On, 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 oni, on, Isus je tu. On, on, tu, tu on, oni, oni ga mogu opipat. On je tu. U njihovoj molitvi On je tu. I kad je tu, njihove molitve. Zapravo, oni ne trebaju čak ni znaći šta treba moliti jer Isus zna, a one a izvire iz nje ta iskrena molitva i to sve bude uslišano jer oni mole ono što Isus želi zapravo dati. I što će dati. To, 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 to je preljevanje. To, to, to je sjedinjenje. To, to, je jedno tijelo i jedna duša. I zato am, sve ove mističarke kad umjetnosti prikazuje ti vidiš ekstazu. Najbolje je sveta Katerina Sijenska u Rimu, gdje ona je, ti vidiš anđeo kako je probode srce i ona raz, razdere svoj habit. To, to je jedan kip takav. Ona se skida. Ekstaza. Ta, takav strast. Katarina Sijenska. 14. stoljeće Kontemplacija. Um, ok, šta ako ne dobiješ ono što se tražio u multvi? Ok prvo, svaka molitva je uslišana, odnosno svaku molitv, svaka molitva će dobiti odgovor. Tri su moguća. Da, ne, čekaj. Ok? Da, ne, čekaj. Um, ovako. Ako kaže ne, prvo, kad bi Bog tebi sve dao što tražiš, ne bi preživio. Kad sam bio mali, kad sam imao osam godina, tražio sam mamu da vozim. ne preživio. Okay. Zapravo možda i bi. Sam dobro skužio kako to ide. Međutim, skužite što hoću reći, um, Bog ne može dati sve što tražiš jer naprosto to nije realno. Um, ali, Bog kaže neka čekaj jer on zna što nam treba u pravo vrijeme, na kraj krajeva Bog nije vlak. Bog nije vlak koji ide na raspored, nego je otac, koji zna točno reći ne, da, pričekaj je malo. Um, Bog odgađa nekad mo svoju molitvu zato što on zna da je tebi potrebnije ne ono što tražiš, nego da moliš, pa kaže, aj pričekaj usput, moli još dok ne dobiješ, jer ja želim da ti možeš, jer ja želim da ti stalno razgovaraš. Jel. To ti je nekad, mi svećeni smo tako, o, treba ti potvrda, aha, pa možeš doći sljedeći tjedan onda došli, uu, joj, ej, aj, aj ti meni dođi još jedan tjedan, jo? dakle odgađam da još malo vrijeme s tom prvijed. Tako ja kad imam um, EPP prijave za tz su krenule i ok morate doći prvi put da tražite informaciju, drugi put da uplatite, treći put da provjerite, četvrti put da dobijete zadnje informacije. <laughs> okay? Dakle kužite, odgađam nekad da, da još budete u prisutnost, da još razgovarate. Ok, ovako, ja ne volim citirati engleske političare. Prvo, najvažnija točka za danas. Ako razgovarate o Isusu, a da niste razgovarali, razgovarali sa Isusom, sve ste promašili, sve. I nemojte uopće evangelizirati. Nemojte ni braniti svoj stav vjerski, ako nisi bio s Isusom, nemoj ga braniti i nemoj o njemu govoriti. Provedi vrijeme s njim on dan. Jer ne možeš o njemu govoriti ako nisi s njim bio jer ne znaš ništa o njemu. Provedi vrijeme s njim. A najvažnija točka za danas i ne volim citirati engleske političare, ali ću citirati jedan cijeli govor Vinstena Churchilla, a to je najkraći govor u ljudske povijesti, ali najbolji ikad. Sad ću citirati njegov govor. Što se tiče, mo on nije govorio o Moldavi, ali ja ću primijeniti što je govorio o, o političkim stvarima, ja ću je primijeniti na Moltu. Ovo je njegov govor koji je održao pred engleskim narodom u um, uoči uh, uh, bitke za, za Britaniju, Battle of Britain, kad su Njemci napadali. I ovo je, ovo je njegov govor. Nikada, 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 nikada ne odustani.